Novi policijski uređaj označava kraj švercanja i vožnje primjerice neregistriranim vozilom. Uređaj u trenutku otkriva sve važne podatke i o vozilu i o vozaču, i to nakon što kamerom snimi registarsku oznaku automobila. Sustav se sastoji od dvije kamere svaka kamera ima po dvije kamere, jednu infracrvenu i jednu normalnu kameru različite žarišne duljine koje očitavaju registarske pločice te nam kroz ovaj sustav ovdje sučelje prikazuju te registarske pločice i vuku podatke iz online baze podataka Ministarstva unutarnjih poslova. Tako policijski službenik na terenu u trenutku može doznati u kakvu je prekršaju vlasnik automobila. Velika je pogodnost kod njega što se može premještati u bilo koje vozilo, prenosiv je, može se s njim raditi u pokretu i stacionarno, po noći i po danu. Ne smeta mu ni kiša, vrlo je brz i efikasan. U samo 15 minuta rada uočuje brojne nepravilnosti, uglavnom neregistrirana vozila. Upozorenje je to nesavjesnim vozačima.